Gradsko vijeće Svete Nedelje usvojilo proračun težak 166 milijuna kuna. HDZ-ovci i HSS-ovci zatražili ostavku predsjednika vijeća. I vijeće općine Luka usvojilo proračun, iznosi nešto manje od 10 milijuna kuna. Centar za mladež Zaprešić zadovoljan radom u ovoj godini, za sljedeću najavljuju nove projekte. Javna vatrogasna postrojba Zaprešić odnedavno ima prvu vatrogaskinju, upoznajte Jasnu. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gradsko vijeće Svete Nedelje usvojilo je proračun za iduću godinu. Unatoč suzdržanoj oporbi, većinom glasova usvojen je proračun koji iznosi 166 milijuna kuna. 19. sjednica Gradskog vijeća Svete Nedelje započela je zahtjevom za dopunu dnevnog reda od strane kluba vijećnika HDZ i HSS-a. Prvi zahtjev bila je ostavka aktualnog predsjednika vijeća Mateja Vrdoljaka zbog prošle tematske sjednice na kojoj se trebalo raspravljati o kupnji zemljišta firme Tempo, a koja je zakazana nakon prodaje Tempa na javnoj dražbi. Predsjednik Gradskog vijeća, gospodin Mate Vrdoljak, je sjednicu sazvao u roku kao što je definirano poslovnikom i statutom grada Svete Nedelje. Međutim, isti je sjednicu sazvao 5 dana nakon što je određen datum javne dražbe na koje je prodano gore navedeno zemljište. No procedura za takav zahtjev nije ispoštovana, a nije ni prikupljen dovoljan broj ruku. Predsjednik Gradskog vijeća nema uvjete da takvu točku dnevnog reda stavi na glasanje. U nastavku vijećnici su s 10 ruku za usvojili proračun u visini 166 milijuna kuna, u koje je uvršten amandman nezavisnog kluba vijećnika Drage Prahina. Prebacujemo 200 tisuća kuna na stavku za hospicij, odnosno na stavku kapitalne donacije u vjerskim objektima za 200 tisuća kuna. Mogu reći da ćemo konačno dobiti prvu gradsku knjižnicu i da ćemo krenuti s jednim širem uređenjem, znači, centra našeg grada. Krenuši od područja, znači, naše centralne crkve, jednog prepoznatljivog simbola grada, znači tog jednog dijela, znači oko crkve Presvetog Trojstva. Puno smo sredstava, znači, uložili, pogotovo što se tiče nogostupa, pogotovo što se tiče izgradnje, znači, za sigurnost naše djece. Gradonačelnik Dario Zurovec odbio je 9 amandmana koje je priložio klub HDZ-a i HSS-a. Što se tiče ovih amandmana od strane HDZ-a i HSS-a, s obzirom da dobar dio tih stavki sam već pokrio kroz vlastite amandmane, a tu vidim da se forsira, znači, sufinanciranje već postojećeg lošeg javnog prijevoza i tak, jednostavno sve odbijam. Glasovanjem o amandmanima 2 su ipak uvrštena u proračun, a time je osigurano 1 milijun kuna za program javnih potreba u sportu. Program javne potrebe u sportu, naravno redovna sportska aktivnost, isto tako od tog iznosa sa 2 milijuna 699 tisuća predlažemo da se vrati na 3 milijuna, jer to je bilo i prije 2 godine. U sljedećoj godini osigurana su i dodatna sredstva za opremanje dječjih vrtića, a povećana je i stavka sufinanciranja javnog gradskog prijevoza. Proračun je usvojen i na općinskom vijeću općine Luka. On će u idućoj godini iznositi 9,8 milijuna kuna, a prihvaćen je jednoglasno. Više u prilogu. Na općinskom vijeću održanom u Luki vijećnici su jednoglasno donijeli proračun za 2019. godinu. Načelnik je izrazio i veliko zadovoljstvo zalaganjem svih vijećnika na današnjoj sjednici. Pa evo, danas smo donesli jednoglasno proračun općine Luka za 2019. sa projekcijama za 2020. i 2021. Pa evo, ja sam vrlo zadovoljan sa samom tijekom sjednice. Svi su se uključili aktivno u raspravu i mislim da smo donesli jedan proračun, smatram, realan. Načelnik je istaknuo neke od najvažnijih projekata koji će se provoditi u narednoj godini. Znači, od većih projekata smo si zadali nogostup prema Žajincima dio i nogostup prema Dva potoka. S time da bi tu još napomenuo da moramo voditi brigu i o parkiralištu u Krajiškoj Vesi i gradnju grobnih mjesta u groblju Žajinci. Općina Luka također je izglasala točku o zapošljavanju poljoprivrednog redara zajedno sa općinama Bistra, Jakovlje i Pušća. Centar za mladež Zaprešić održao je redovnu godišnju skupštinu. Izvješće o radu kao i financijsko izvješće za prošlu godinu jednoglasno je prihvaćeno. Govorilo se još i o proračunu za sljedeću godinu, o ostvarenim projektima i onima koji su u planu.
Skupština je održana u prostoru fotokino-videokluba Zaprešić, a u 2019. godini nadaju se i novom, većem prostoru za centar. Na redovnoj izvještajnoj skupštini Centra za mladež Zaprešić prihvaćeno je izvješće o radu i financijsko izvješće za ovu godinu. U izvještajnom je razdoblju realizirano 10 projekata i programa. Pa u ovoj prošloj godini smo proveli naše dugogodišnje projekte modifikacija ponašanja putem igre, daroviti, ali smo pokrenuli neke nove projekte, putokaz, to je projekt za mlade, a u sljedećoj godini imamo namjeru pokrenuti neke nove projekte. Jedan od njih je Ključić, to je negdje naša ideja da bi možda napravili samofinanciranje projekata. Centar za mlade Zaprešić ove godine slavi 20 godina rada, a u sljedećoj se godini nadaju i novom radnom prostoru. Pa evo, ja se iskreno nadam da u 2019. godini imamo novi prostor. U zaista ozbiljnim smo pregovorima sa gradom, to nam je obećano. To bi bio prostor od nekih 200-tinjak kvadrata koji bi zaista zadovoljio potrebe koje mi imamo i za djecu, i za mlade, i za osobe starije životne dobi, a isto tako da bi imali jedan normalan prostor za rad, savjetovanje, radionice, edukacije, možda i otvaranje nekog dnevnog boravka za djecu. Aktivnosti centra podržavaju i sufinanciraju grad Zaprešić, Ministarstvo socijalne politike i mladih, Ministarstvo znanosti, obrazovanja i športa, Zagrebačka županija te drugi donatori. A postoji ideja i da se krene u iskorištavanje EU fondova. I jedna lijepa vijest za kraj. Javna vatrogasna postaja Zaprešić odnedavno ima prvu vatrogaskinju. Iako je vatrogastvo u očima mnogih ljudi tipičan muški posao, Jasna Leljak razbija mitove. Od ove godine javna vatrogasna postrojba Zaprešić bogatija je za novu članicu, Jasnu Leljak. Ona je tako postala prva profesionalna vatrogaskinja na zaprešićkom području. Ja sam probila led. Evo, vidi se da i žene mogu uspjeti u tome. A kako sam počela? Evo, pa tamo davnih dana, još kao dijete, u svojem matičnom društvu, dobrovoljnom vatrogasnom društvu Ivanec, mene je tata u principu dopeljao tamo i meni se to jako svidjelo. Od pristupanja JVP-u Jasna je sudjelovala na nekoliko intervencija, pa nas je zanimalo je li vatrogasni poziv ispunio sva njena očekivanja. Naravno, bila sam već na intervenciji, da, dobila sam tu dozu adrenalina. Da, moram reći, uvijek postoji taj strah, jer kad čovjek ne bi imao strah, ne bi mogao paziti na sebe i na oko sebe, na okolinu. Tako da, velim, uvijek postoji ta doza straha, ali to je ona doza koju bi trebao i možda svatko od nas imati. Znači da paziš na sebe i na neke druge oko sebe. Iako je jedina žena u JVP-u, kako sama kaže, nema razlike između obujma njenog posla i posla njenih muških kolega. Kao što sam rekla, znači, da li si žena ili muškarac, mi smo na intervenciji svi isti, nema tu žena i muškarac. Znači, mi smo si kolege, kad se obučemo, svi smo mi jedno, nema tu razlike muško-žensko i nema čuvanja. Znači, ako si izabrao to, onda to moraš i raditi. Jasina priča je tako još jedan lijepi primjer svim skepticima kako ne postoji podjela na ženske i muške poslove. Stigli smo do kraja današnjih vijesti, vidimo se ponovo sutra u isto vrijeme. Lijep pozdrav!